može, ok. Evo, sve ja srdačno pozdravljam. Tema ove tiskovne konferencije je zapravo jedan follow-up, jedan nastavak jučerašnje sjednice antikorupcijskog vijeća. Ne znam koliko je medijima promaklo, odnosno kogo su zamijetili, da sam ja nekoliko puta najavio, a i na samoj sjednici, na početku sjednice, da ću tražiti saslušanje tri nova svjedoka. Dva po pitanju gašenja rafinerije u Sisku, a to su bivši Mostovi ministri Panenić i Dobrović. Da ih čujemo što oni imaju reći, da vidimo je li tu i Božo Petrov i ostali, znači, kolege iz Mosta imaju oni svoje prste u tome. I također najavio sam pozivanje i Bože Petrova oko najveće afere, najveće financijske afere u Hrvatskoj, možda je u povijesti Hrvatske, a to je afera arbitraža, gdje je Božo Petrov osobno odgovoran za gubitak 2 milijarde kuna proračunskog novca. E sad, voditelj sjednice je najavio, znate kome govorim, najavio je da će taj zaključak biti donesen, međutim, nakon 4,5 sata sjednice, on je rekao onako, fino izvukao se, ja danas ne bi donosio nikakve zaključke. Dakle, mene se je udaljilo sa sjednice na jedan skandalozan način, gdje je bio dogovor između onoga primitivca koji se deklarira kao nekakav intelektualac, a zapravo to nije, da me udara mikrofonom po glavi cijelo vrijeme, da me se isprovocira, da, dakle, reagiram na udaranje mikrofonom po glavi, i nakon toga je sjednica protekla onako kako su oni htjeli, a prva ideja, prvi cilj je da Panenić, Dobrović i Petrov ne dođu na saslušanje. Ja ovdje osim toga moram, evo, osim te sjednice i ovoga mog, znači, apela medijima da se izvrši pritisak na to tijelo koje doduše radi nelegalno, i to je jedan cirkus, ali neka se ipak dovedu ti ljudi pred vijeće. Druga tema koju moram povezati, a to je još jedan gospodin koji se zove Zoran Milanović, on je nažalost predsjednik naše države Hrvatske, koji je jučer napravio još jedan međunarodni skandal. Malo je to palo u drugi plan, nije mi jasno kako, ali vjerujem da se svi čuli kako je on dosta jasno i eksplicitno rekao da ukrajinski vojnici ne mogu doći u našu državu Hrvatsku na obuku. Dakle, ja, evo reću, ne vjerujem da se on čuje s Putinom. Ne vjerujem da se on čuje s Putinom. Međutim, ako kome Putin treba dati odlikovanje za zasluge u specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini, e onda je to Zoran Milanović. I to najvišeg reda, ne znam, šta, kremaljske sluge ili kremaljskog, ne znam što već, kmeta. Dakle, to je skandal skandala, i volio bi da, evo, da makar kroz medije malo građani Hrvatske, da se malo crvenimo svi skupa što nam to predsjednik govori, što nam to radi u situaciji kada je cijeli zapadni svijet, NATO pakt, Europska unija, bezrezervno stala iza Ukrajine, daje punu podršku, onda on daje te izjave kojima se jedino raduje Vladimir u Moskvi i nitko više. Eto, i da malo ipak povežem, ja sad najavljujem, evo, da se gospodin priprema, nek malo počne pisati, on voli jako pisati te stvari, vrlo vjerojatno ću uskoro isto tražiti i da taj gospodin Zoran Milanović dođe na taj cirkus od antikorupcijskog vijeća, da vidimo, mene zanima, na primjer, kad je on tamo ispijao koktele i vinčinu u Slovenskoj sa Kovačevićem, je li oni 6,4 milijuna kuna bilo tamo, je li se brojalo trenutno na tom brojaču novca, je li slučajno negdje palo neki ta sveža novca nekome u džep, ko je još tamo bio u Slovenskoj, je li bilo tamo dosta kriminalaca ili samo poneki kriminalac. To su stvari koje hrvatski građani žele čuti i žele znati. A jučer ste vidjeli ovoga Majera koji je ovoga svoj put od doma do Hrvatskog sabora naplatio, evo, nekom grubom računicom 12 milijuna kuna.